Biće digitalizovana i sva dokumentaciono-arhivska građa koja pripada ovim zbirkama. Cilj projekta je stručna obrada, zaštita i promocija umjetničkih kolekcija koje imaju status nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Kolekcija Ismet Mojezinović ima 2085 dijela. Kolekcija Tito dijelima likovnih umjetnika Jugoslavije broji 85 dijela i tu su kolekciju radili neki od najznačajnijih umjetnika sa prostora bivše Jugoslavije u drugoj polovici 20. stoljeća, među kojima su veliki Ismet Mojezinović, Ljubo Lah, Božidar Jakac i mnogi drugi. Digitalizacija u savremeno doba je danas jedan ozbiljan pristup zaštiti kulturno-istorijskog nasljeđa i mnogo lakši način prezentovanja javnosti umjetničkih dijela, arhivske građe. Iz galerije podsjećaju da je u Bosni i Hercegovini u posljednje tri decenije nestao veliki broj umjetničkih dijela. Posljednjih godina neka od njih su vraćena. Prije dva dana nam se javila jedna gospođa iz Ljubljane koja je u Sarajevu u periodu 92. i 95. opljačkana i evo poslije 20 i nešta godina ona je poslala spisak dijela koja su nestala iz njenog stana. Vrijednost cjelokupnog fonda nestalih umjetnina je teško utvrditi. Na Interpolovoj stranici je proširen broj za kojim se traga. Neke od umjetnina imaju i status nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine.